dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus farizejima: Ja odlazim, a vi ćete me tražiti i u svojim ćete grijehu umrijeti. Kamo ja odlazim, vi ne možete doći. Židovi se na to stanu pitati: Da se možda ne kani ubiti kad govori kamo ja odlazim, vi ne možete doći. A Isus nastavi: Vi ste odozdol, ja sam odozgor. Umrijet ćete u grijesima svojim. Uistinu, ako ne povjerujete da ja jesam, umrijet ćete u grijesima svojim. A ja nisam od ovoga svijeta. Vi ste od ovoga svijeta, stoga vam i rekoh. Na to mu oni rekoše: A tko si ti? Odvrati Isus: Ta što da vam s početka opet zborim? Mnogo toga imam o vama zboriti i suditi, no onaj koji me posla istinit je, i što sam čuo od njega, to ja zborim svijetu. Ne shvatiše da im govori o ocu. Isus im reče: Kad uzdignete sina čovječega, tada ćete upoznati da ja jesam i da sam od sebe ne činim ništa, nego da onako zborim kako me naučio otac. Onaj koji me posla, sa mnom je, i ne ostavi me sama, jer ja uvijek činim što je njemu milo. Na te njegove riječi mnogi povjerovaše u njega. Hvaljen Isus i Marija, dragi smokvaši. U današnjem evanđelskom odlomku čujemo Isusov govor upućen Židovima, koji je dosta oštar, osuđujući i zapravo poziva na prepoznavanje istine. Isus u tom svom govoru navodi neke suprotnosti koje dijele njega od onih koji su u suprotnosti s njime. Pa Isus kaže: Vi ste odozdol, ja sam odozgor. Vi ste od ovoga svijeta, a ja nisam od ovoga svijeta. Stoga vam i rekoh, umrijet ćete u grijesima svojim. Razlika između onoga što je odozgor i odozdol je zapravo u tome da treba vjerovati u Isusa. Jer odmah u sljedećoj rečenici Isus kaže: Uistinu, ako ne povjerujete da ja jesam, umrijet ćete u grijesima svojim. Redovito kada se u evanđelju neka rečenica ili riječ ponavlja i kada se događa da se više puta koristi, mora biti važna. Mora se uzeti sa velikom važnošću. I kada kaže umrijet ćete u grijesima svojim ako, naglašava to da stvarno možemo umrijeti u grijesima ako ne povjerujemo u ono što nam govori. A što on kaže? Za sebe kaže: ja jesam. Treba vjerovati da Isus jest. Što nam to zapravo govori? Kada Isus za sebe kaže ja jesam, on zapravo ponavlja ono ime koje u Starome zavjetu prepoznajemo kao ime kojim se Bog predstavio. Kada je rekao: Reci Izraelcima, ja jesam, posla me k vama. Židovi to ne shvaćaju, ne shvaćaju Isusov govor, a tko ne shvaća, njemu je istina skrivena. Tko shvati istinu i tko prihvati Isusa, bit će spašen, bit će oslobođen. Isusovo proslavljenje neće biti proslavljenje ovoga svijeta, neće biti onakvo kakvo želi ovaj svijet. Isusovo proslavljenje je zapravo jedan paradoks. On će biti proslavljen tako što će biti uzdignut na drvo križa. A rekao nam je: kada ja budem uzdignut, sve ću privući k sebi. Tko tada povjeruje i shvati one Isusove riječi, bit će spašen. A što treba shvatiti? Da Isus za sebe govori: ja jesam. On je pravi Bog i pravi čovjek. Došao je na ovu zemlju kako bi nas spasio. Došao je kako ne bi bio proslavljen od svijeta, nego kako bi bio uzdignut na drvo križa i sa njega nas spasio. Brate i sestro, sudjelujemo u inicijativi 40 dana za život i ti se uključi svojom molitvom i prisutnošću ispred bolnica ispred kojih se moli za uspješnost inicijative, za osvješćivanje lokalne zajednice o problemu pobačaja. Uključi se i ti.